koji govori o pravilno i doktrinarnoj uporbi vojne policije u punom spektru sukoba. Kaj ste vi bolni, da li? Poštovani gospodine državni tajniče, gospodo generali, gospodine zapovjedniče pukovnije vojne policije, cijenjeni gosti uzvanici, gospodo časnici, dočasnici vojnici, sve vas pozdravljam s osobitim poštovanjem u ovoj prigodi obilježavanja 33. obljetnice ustrojavanja vojne policije. Tjelesno osiguranje provesti će tjelesnu zaštitu štićene osobe u formaciji od 3 pratitelja. Po izlasku iz motornog vozila štićena osoba odlazi do predviđenog mjesta posjete gdje iz smjera 12 sati u odnosu na njihovo kretanje dolazi do napada vatrenim oružjem. Dio tima sladaći će prijetnju i nastaviti postupanje prema napadaču, a ostatak tima izvršit će evakuaciju štićene osobe i napustiti mjesto napada. Na ruti za izvlačenje napadač će upotrijebiti eksplozivnu napravu, onesposobiti vozilo štićene kolone, motornim vozilom blokirati evakuacijski put i otvoriti paljbu na štićenu kolonu.